حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. Ebu Hureyre radijallahu ta'ala prije nego što je izgovorio taj veličanstveni hadis padao je tri puta u nesvijest. Došao mu je tabiin po imenu Šufej el-Asbehi. To je bio prvi susret sa Ebu Hureyrom radijallahu ta'ala, njegov. Došao je u Medinu, vidio okupljene ljude, među njima sjedi jedan koji im nešto govori. Pa je pitao onog najbližeg do sebe ko je ovaj, njega poznavao, kažu Ebu Hureyre. Pa on malo pomalo primicao se dok nije došao do njega. Kada je Ebu Hureyre radijallahu ta'ala završio sa govorom, pitao ga Šufej el-Asbehi. Kaže mu, hoću da mi kažeš hadis. Reci mi hadis kojeg si čuo od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, ti izravno, ne preko ovog. Ti izravno čuo si, reci mi taj hadis, ja ću nastojati da ga čujem, razumijem i radim po njemu. Pa Ebu Hureyre radijallahu ta'ala rekao, dobro. Reći ti hadis kojeg sam čuo od Allahovog poslanika alejhi salatu na ovom mjestu, pored mene i njega, nije bilo trećeg, mimo nas dvojice, nije bilo trećeg. Reći ću ti hadis kojeg mi je rekao Allahov poslanik, zatim pao u nesvijest. Došao sebi i kaže, tamam, af'al, učinit ću to što tražiš. Reći ću ti hadis kojeg sam čuo od Allahovog poslanika alejhi salatu na ovom mjestu, mimo nas dvojice, nije bilo trećeg, zatim je pao u nesvijest. Došao sebi i kaže, učinit ću to što tražiš od mene, ponovio zatim iste riječi, pao u nesvijest. Pa ovo na Šufeja el-Asbehija potpuno. On ga pridržao. Zatim ga vratio, kada je došao u sebi, kaže, ispričat ću ti hadis kojeg sam čuo od Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam na ovom mjestu, mimo nas dvojice, nije bilo trećeg. Čuo sam svojim ušima izravno od njega. Zatim je spomenuo hadis o trima kategorijama ljudi s kojima će se potpaliti džahennemska vatra. Prvi ljudi kojima će se presuditi sutra na sudnjem danu i koji će biti bačeni u džahennem, jeli, na osnovu kojih će se rasplamsati, razjariti džehennem i pripremiti dobrodošlica za druge. Čovjeku se naježi koža. Čovjek koji je potrošio sav svoj život u sticanju šerijatskog znanja i dijeljenju znanja toga. Čovjek koji je potrošio sav svoj imetak dijeleći ga. I čovjek koji je dao i svoj život. Allahu akbar. Pa ima li vrednijih dijela? Čovjek tražio šerijatsko znanje i dijelio ga. Sutra će biti doveden pred Allaha subhanahu wa ta'ala na sudnjem danu. Svi ljudi iskupljeni, svi meleki iskupljeni stoje. Pokaže mu se blagodat koja ga je čekala u džennetu da je bio iskren. Da je bio iskren prema Allahu. Da je radio to djelo radi Allaha. Pokazat će mu se blagodat. I ukazat će mu se na blagodat koja mu je bila data. Allah mu omogućio da traži, putuje, stiče šerijatsko znanje, zatim omogućio da prenosi to znanje. Pa će upitati Allah subhanahu wa ta'ala, robe moj, šta si radio s mojom blagodati koju sam ti dao? Kaže, gospodaru, tražio, zatim nisam ostavio jednog da ga nisam podučio tvojoj vjeri. Lažeš. I svi meleki će reći, lažeš. Već si to činio, samo da se kaže kako si učen. To si tražio cijeli svoj život, 50, 60, 70 godina proveo u tome i u dijeljenju šerijatskog znanja, samo da se kaže jedna riječ kelima, kako je učen, mašallah, tebarakallah, nahivzao, podučio, prenio, napisao, preveo, da se samo to kaže. Pa je bilo i rečeno. To je rečeno na dunjalku, na ahiretu nemaš ništa. Zatim će biti uzet i na nosu odvučen do džehennema i bačen u džehennem. Zatim drugi, koji je potrošio svoj imetak, sav svoj imetak podijelio, pa će mu biti pokazana blagodat u džennetu koja ga je čekala, da je to učinio radi Allaha. I pokazana će mu biti blagodat koju je imao pri sebi, dakle imetak, pa će upitati Allah subhanahu wa ta'ala, robe moj, šta si uradio s mojom blagodati koju sam ti dao? Pa će reći, nisam ostavio ni jednog potrebnog, a da mu nisam odijelio. Lažeš. Već si to činio samo da se kaže za tebe darežljiv, kako si pružene otvorene ruke. Pa i rečeno, danas na ahiretu nema ti ništa. Zatim će biti uzet, odvučen na svome licu i bačen u džehennem. I treći, koji je dao svoj život, pustio svoju krv, dao svoj život, pa će biti pokazana blagodat,
Biće mu, dakle, ponovljena blagodat koju je uživao, bit će upitan, robe moj, šta si uradio s tim? Omogućio sam ti da se boriš, da timmetul islam ostvariš kod sebe, vrhunac islama, šta si radio s tim? Pa će reći, gospodaru, borio se radi tebe, širio, uzizao tvoju riječ, lažeš, činio si to samo da se kaže kako si junak, kako si hrabar, prvi izletio na brdo, nema nikog iza mene, ko sam, ja sam. Pa to je rečeno, junak, hrabar, to je rečeno, danas ti nema ništa. To su kategorije kojima će biti presuđeno, zatim bačeni u džehennem, rasplamsan, razjaren džehennem, zatim će doći nevjernici. Zatim će doći mnogobožci, mušrici.